Jeste li mislili da je novembar vrijeme kada nema poslova u vrtu? Onda ste se prevarili. Znam da mnogima iz različitih razloga možda dosadi ili izgube volju, ali ukoliko želite imati vrt koji daje obilje plodova, tada i u ovo vrijeme ima dosta poslova koje možete odraditi. Samo na taj način će tlo biti kvalitetno i biljke zdrave i plodonosne i u narednoj sezoni. Na početku svakog mjeseca vam donesemo savjete koje poslove treba odraditi u narednim danima. To sve ovisi o godišnjem dobu, vremenskim uslovima, pa je važno pratiti izvještaje o vremenu, temperaturama koje predviđaju kako bi znali kada je vrijeme obaviti koje poslove. To su najčešći čimbenici koji određuju obavljanje određenih radnji. Kako bi sve poslove odradili na vrijeme, zapratite naš kanal jer donosimo pravovremene savjete. A sve što vas zanima ili ste u nekoj dilemi, pišite nam u komentarima ispod videa. Povrtlari u mjesecu novembru još uvijek ne miruju, posebno ako su temperature iznad prosječne, kao ove godine. Novembar nam daje priliku da u njemu obavimo još neke radove koje nismo uspjeli odraditi u oktobru, kao što je sadnja crvenog ili bijelog luka, priprema zemljišta za zimu, a orezivanje voćaka tek slijedi. Ukoliko ste se ipak odlučili za uzgoj nekih povrtnica koje smo vam u oktobru preporučili, još uvijek nije kasno jer vremenske prilike to dozvoljavaju. U slučaju da ste od onih koji vrt drže pod špagom, idealno je vrijeme za uklanjanje ostataka prošlosezonskog povrća, plijevenje korova i prekopavanje kako bi zemlja preko zime izmrzla. No, vodite li se prirodnim principima, ostatke povrća i korova ostavite na zemlji. Oni će dobro poslužiti sitnim insektima, glistama i mikroorganizmima koji će u njima naći zaklon i hranu i obogatiti vaš vrt organskim tvarima. Također, sjemenke bilja će poslužiti kao hrana pticama koje su vrlo korisne pomoćnice u vrtlarstvu. U proljeće ćete ga maknuti ili će vam poslužiti za malčiranje. Ako ništa drugo, uvijek će naći svoje mjesto u komposteru. Vrlo je važno da obratite pozornost da u vašem vrtu možda nema nekih gnijezda ili tunela koje su napravili glodavci, to jest miševi, voluharice ili krtice. Takvi ostaci biljaka će njih samo još više da privuku, da tu ostanu, te je vrlo važno da u tom slučaju te ostatke uklonite. A sa druge strane imamo životinje koje su nam vrlo korisne i koje želimo privući u naš vrt, a tu se radi o pticama. U vrtu im napravite hranilice i biti će zahvalne vam čitavu godinu. Naime, one će zimi tu imati izvor hrane i sklonište, a od proljeća će biti naši saveznici u borbi protiv štetnika. Kao pripremu za zimu, odnosno proljeće, zemlju kompletno možete malčirati. Ovoga mjeseca još uvijek možete posaditi crveni i bijeli luk koji će za berbu stići u proljeće. Ako niste stigli ranije, možete posijati i mrkvu i peršin, razne salate, špinat, blitvu, kopar, ali i grašak. O svim ovim biljkama imate posebne video savjete na našem kanalu te možete poslušati kakav je način uzgoja određene biljke tokom zime kako bi na proljeće bile što kvalitetnije. Prije sijanja i sadnje zemlju obogatite organskim hranjivom kao što je glistinac, humus ili peletirano hranjivo. Sada je i krajnje vrijeme da izvadite mrkvu, peršin, pastrnjak, ciklu i ostalo korijenasto povrće jer će nakon što zemlja smrzne to biti jako teško, a cikla će osim toga i da se smrzne.
Peršin i pastrnjak su s druge strane slađi nakon prvog mraza, dok crnu rotkvu ne morate vaditi jer njoj minusi ne smetaju. Problem koji smo već spomenuli mogu biti glodavci, pa u tom slučaju je važno da svo povrće izvadite iz zemlje, ali ukoliko se odlučite da ga ostavite ukoliko nemate takvih problema, onda možete sve te biljke da malčirate slamom, da ih dodatno zaštitite i one mogu tako da budu tu cijelu zimu, te da ih vadite i koristite na proljeće. Ukoliko vam je u vrtu ostalo još bundeva, pustite ih da ih spali prvi mraz. Zeleni paradajz i nedozrele paprike možete iskoristiti još uvijek za kiseljenje. Biljke koje ste ranije posijali i posadili i koje ćete brati zimi kao što su blitva, raštika, poriluk, mrkva, rukola i slični, zagrnite zemljom kako bi im korijen zaštitili od vjetra i mraza, a također dodatno možete dodati malč od slame ili nekog drugog prirodnog materijala. U slučaju da ćete zemlju očistiti od ostataka biljaka i prekopati, prije obrade svakako dodajte stajnjak, on će biti hranjivo za narednu godinu. Ako je vaš vrt okružen stablima, lišće opalo na zemlju neće smetati, dapače. No maknite ga sa zasijanih gredica jer bi, ako se ne razgradi, moglo usporiti rast u rano proljeće. Naravno, kao i sve druge ostatke, i to lišće možete iskoristiti i staviti na kompostiranje, biti će jako korisno. Osim radova na zemlji, ne zaboravite i popratne aktivnosti. Spremite kolce koje ste koristili kao potpornje za paradajz i grah jer će navući vlagu. Iz bašte maknite sve plastične posude, posebno ako su pune vode jer bi mogle popucati zbog smrzavanja. Nakon što obavite sve poslove možete dezinficirati alat. To možete učiniti sa alkoholom koji ćete koristiti da prebrišete već oprani alat, te nakon toga ponovno saprati vodom. Također možete napraviti rastvor od vode i sode bikarbone, te sa tim oprati ili prebrisati oprani alat. Na taj način ćete spriječiti zadržavanje gljivica i bakterija na alatu koje bi eventualno mogli prenijeti u zemlju u vrtu te zaraziti biljke. Ako ćete orezati grmove začinskog bilja kao što su žalfija, melisa, menta i druge višegodišnje biljke, i njih možete malčirati sa lišćem ili slamom kako ne bi izmrzli. Tlo je još uvijek toplo, pa se stignu posaditi lukovice cvjetnica kako bi na proljeće imali šarene cvjetnjake koji će ukrašavati vašu okućnicu. Lukovice i precvalo jednogodišnje cvijeće sada vadimo iz zemlje. Lukovice očistimo, ostavimo da se prosuše i čuvamo ih za sadnju u proljeće na tamnom i suhom mjestu. U ovom periodu možemo saditi lukovice zumbula, narcisa, lala i krokusa. Nakon sadnje ove lukovice prezimljavaju i cvjetaju u proljeće. Kod sadnje lukovica također obratite pažnju na prisutstvo zemljišnih štetočina, posebno voluharica i miševa. Da bi zaštitili lukovice, potrebno je ispod lukovica postaviti mrežu, namjensku mrežastu korpu ili posuti sitne komadiće stakla. Dubina sadnje je različita i uslovljena je kvalitetom zemljišta i veličinom lukovica. Manje lukovice sadimo na dubinu od 4 do 5 cm, dok velike lukovice sadimo na dubinu od 10 do 20 cm. Inače, uobičajeno je da se lukovice sade na dubinu koja predstavlja 3 puta visinu lukovice. S obzirom da je još uvijek lijepo vrijeme, svakako ga treba iskoristiti za boravak na otvorenom, odraditi neke od poslova. Uređenje vrta, priprema komposta, berba biljaka, to su sve opuštajući poslovi koji nam više gode nego što nas opterećuju.
Sa postepenim padom temperature stižu nam i poslovi u voćnjaku, okopavanje te prihrana voćaka, zaštita od štetočina. Uskoro će se moći odraditi i orezivanje, pa ćemo i tome, kao i svim ovim temama, posvetiti posebnu pažnju. Nekih godina iz različitih razloga, kako vremenskih uslova, tako i nepravilnog održavanja, plodonošenje voćaka izostane, a mi smo tu da vam damo smjernice kako to sve najbolje uraditi, kada i kako prihraniti, da bi u narednoj sezoni ubrali zdrave plodove iz vlastitog voćnjaka. Na određene vremenske nepogode možemo utjecati, dok na druge ne možemo, tako da će u pravo vrijeme o svemu tome biti govora. Ukoliko ste početnik, sa nama možete uspješno uzgajati sve što poželite, a ukoliko ste zaljubljenik u biljke, iza vas se uvijek pronađe neki zanimljiv novi savjet. Ukoliko naše videe smatrate korisnima, podržite nas, ostavite like, pišite o vašem načinu uzgoja ili samo pišite od kuda nas pratite. Podijelite video sa prijateljima, zapratite naš kanal jer na taj način širimo ovu našu zajednicu kako bi svi na prirodan način uzgajali voće i povrće za sebe i naše bližnje.